Što je takva gužva? Gužva takva, da. Hvala lijepa Zoltane, dobar dan svima. Evo, upravo smo predali Državnom izbornom povjerenstvu listu kandidatkinja i kandidata Hrvatske demokratske zajednice za redovite izbore za Europski parlament koji se održavaju 9. lipnja. Ova lista je sastavljena od izrazito iskusnih i kvalitetnih političarki i političara koji imaju ne samo iskustvo rada u izvršnoj vlasti, u Europskom parlamentu, u Hrvatskom saboru, našim županijama, nego su upoznati sa ključnim europskim politikama, sa zaštitom hrvatskih nacionalnih interesa na razini europskih institucija i mislim da ćemo, predstavljajući naš program koji se tiče europskih tema, on je praktički bio u potpunosti integriran u program za sve izazove kojeg smo predstavili na izborima za Hrvatski sabor, a povezan sa programom i izbornim manifestom koji je Europska pučka stranka prihvatila na našem kongresu u Bukureštu, zasigurno u sljedećih otprilike 6-7 tjedana predstaviti svim hrvatskim građanima. Očekujemo i potporu i podršku i naravno još jednu pobjedu na izborima za zastupnike i zastupnice u Europskom parlamentu. Uz mene koji predvodim ovu listu, na listi su i kolegice i kolege koje ću sada posebno pozdraviti. Dakle, gospođa Dubravka Šuica koja je aktualna potpredsjednica Europske komisije, potpredsjednica Europske pučke stranke i potpredsjednica zajednice žena Europske pučke stranke sa velikim iskustvom, izabrana sva tri puta do sada Europski parlament i sada je obavlja ovu dužnost potpredsjednice komisije. Na trećem mjestu je Davor Stier, saborski zastupnik, ponovno izabran i u novi saziv 11. Hrvatskoga sabora, koji je bio također već zastupnik u Europskom parlamentu i zajedno sa mnom jedini koji se do sada vratio sa mandata službujućeg u Europskom parlamentu 2016. kada smo pobijedili na izborima za Hrvatski sabor. Obnašao je, kao što znate, dužnost i potpredsjednika vlade i ministra vanjskih i europskih poslova. Na četvrtom mjestu je Karlo Ressler, aktualni zastupnik u Europskom parlamentu, voditelj delegacije HDZ-a u ovom sazivu i on je naravno ponovno na listi. Na petom mjestu je ministrica turizma i sporta, gospođa Nikolina Brnjac, koja je za vrijeme Hrvatskog prvog predsjedanja Vijećem Europske unije, dakle u prvih 6 mjeseci 2020. tada obnašala državnu tajnicu za europske poslove u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova i bila ključna političarka koja je komunicirala sve politike hrvatskog predsjedanja vijećem, osobito pred Europskim parlamentom i ima sada bogato iskustvo rada u vladi i naravno reizabrana je u Hrvatski sabor. Na šestom mjestu je Željana Zovko, aktualna zastupnica u Europskom parlamentu, potpredsjednica kluba Europske pučke stranke, predstavlja HDZ Bosne i Hercegovine zajedno s nama i ima zaista sada veliko, već 8-godišnje iskustvo zastupnice, ranije i veleposlanice Bosne i Hercegovine i u Parizu i u Madridu i na drugim dužnostima, tako da će sa svojim iskustvom itekako doprinijeti ukupnom uspjehu ove liste. Na sedmom mjestu je Sunčana Glavak, također aktualna zastupnica u Europskom parlamentu, ranije glasnogovornica vlade, saborska zastupnica sa velikim političkim iskustvom. Na osmom mjestu je Tomislav Sokol, naš kolega koji je isto zastupnik u Europskom parlamentu, bio je zastupnik u Hrvatskom saboru, specijalizirao se za pojedina područja i dat će veliki doprinos ovoj listi. Na devetom mjestu je Marko Pavić, saborski zastupnik, predsjednik i saborskog odbora, ranije i ministar rada u Republici Hrvatskoj, u mojoj vladi i ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije, dakle neko ko se razumije i u politike i u provedbu projekata. Na desetom mjestu je Ante Mihanović, naš kolega iz Splitsko-dalmatinske županije, tajnik županijske organizacije sa velikim političkom iskustvom, premda i dalje itekako mlad i angažiran. Na 11. mjestu je predsjednik Hrvatske zajednice županija Danijel Marušić sa 4 mandata župana Brodsko-posavske županije sa ogromnim iskustvom u odboru regija,
i vjerujem da će dati također veliki obol ukupnoj pobjedi ove liste na izborima. I na 12. mjestu je gospođa Marijana Petir, koja je s nama još jednom u utrci za Europski parlament, saborska zastupnica, još uvijek naravno predsjednica Odbora za poljoprivredu, ponovno izabrana u 7. izbornoj jedinici, prije toga je bila i zastupnica u Europskom parlamentu, pokrivala niz važnih tema, a osobito pitanja poljoprivrede. Dakle, 12 izrazito jakih kandidatkinja i kandidata koji će predstaviti sve točke našega programa i naravno biti u Europskom parlamentu oni će koji će snažno zastupati i artikulirati hrvatske interese u okviru europskih institucija na temelju iskustva znanja, a to znači više projekata, više sredstava, više suodlučivanja Hrvatske u ključnim pitanjima i naravno politika koje su dio širega okvira naše obitelji Europske pučke stranke. Imamo 5 žena na ovoj listi, 7 muškaraca i vjerujem da će lista biti pobjednička kao što su bile sve naše liste do sada i 2013. i 2014. i 2019. pa i ove 2024. Evo, koliko mandata očekujete? Koliko god treba. Do 12. 12. Ne baš toliko, ali očekujemo uvjerljiv rezultat jer mislim da zaista i s obzirom na sva ova postignuća u proteklih nekoliko godina želimo pokazati da je utjelovljenje prave istinske europske politike u Hrvatskoj upravo predvodi Hrvatska demokratska zajednica. Imajmo na umu da smo ovih zadnjih 8 godina upravljanja i časti velike koja nam je povjerena voljom hrvatskih birača, što smo predvodili vladu, ostvarili strateške interese, doveli Hrvatsku i u šengenski prostor, doveli Hrvatsku u europodručje, u europski stabilizacijski mehanizam. U ovo doba za 2 godine bit ćemo tada i članica OECD-a, iskoristili naše umijeće i znanje kako bismo nakon potresa strašnih koji su pogodili Zagreb i Banovinu osigurali 1,3 milijarde eura iz Europskog fonda solidarnosti, potom iz instrumenta EU iduće generacije i nacionalnog plana oporavka i otpornosti ukupno realocirali dodatnih 1,550 milijuna eura za obnovu od potresa, to je sve skupa 2,550 milijuna eura za brojne projekte koji se realiziraju. Upravo sam kolegama danas na pripremnom sastanku spomenuo, prije nego što krene u obnovu i ova zgrada Hrvatskog sabora, samo par projekata ovdje u krugu od 250 metara gdje se nalazimo. Obnovljena crkva Svetoga Marka, 6 milijuna eura, ovdje malo desno od nas, Državni arhiv grada Zagreba, 15 milijuna eura, Muzej Naive, 10 milijuna eura, Atelije Meštrović, 5,7 milijuna eura, Hrvatski povijesni muzej, 20 milijuna eura, Državni hidrometeorološki zavod, 30 milijuna eura. To je 90 milijuna eura investicija koje zajedničkim financiranjem, što Europskim fondom solidarnosti, što Nacionalnim planom oporavka i otpornosti, što sredstvima iz državnog proračuna, obnavljamo samo ovdje u šestaru, otprilike od 200 metara, u središtu Gornjega grada i u samom centru Zagreba. Takvih je projekata niz. Ovdje je već jedna srednja škola u potpunosti obnovljena, druga se obnavlja, Staroslavenski institut, crkva Svete Katarine i niz drugih projekata. To su konkretna postignuća onoga za što se zalagala naša vlada i naravno ljudi koji su posvećeni europskim temama, to naravno sve znaju i buduće zastupnice i zastupnici u Europskom parlamentu. Ima li još? Kandidatkinje i kandidati biti u kampaniji, pred vama su dakle i pregovori oko sastavljanja parlamentarne većine. Jeste li već danas imali neke razgovore i dogovore sa Domovinskim pokretom? Pa non stop su razgovori u tijeku i telefonski. Čuli smo se danas, jučer smo se sastali na preliminarnim razgovorima, sutra ćemo nastaviti te razgovore. Kao što sam rekao jučer, poštujemo volju birača koja je izražena na ovim izborima 17. travnja. Birači su rekli Hrvatskoj demokratskoj zajednici po treći put imate najveće povjerenje, dakle 35% glasova, to je prevedeno 61 mandat od 151. I naravno da smo u poziciji kao relativni pobjednik ovih izbora da po treći put pristupimo sastavljanju parlamentarne većine, to ćemo, ja sam uvjeren, i učiniti. I nakon toga slijedi i brzo formiranje nove hrvatske vlade. Hrvatskoj treba politička stabilnost, treba joj gospodarski rast, treba joj razvoj. Ovi podaci koje je objavio Državni zavod za statistiku jučer o rastu
konačnom od 3,1% u prošloj godini, dakle za 0,3% boda boljim nego što su bili rezultati prije koji mjesec kad je bio podatak od 2,8%, govore o tome koliko smo učinili na gospodarskom rastu, podaci o prosječnoj plaći koja je sada 1248 eura za veljaču ove godine, govore da smo i tu napravili iskorak. Prema tome moramo što prije završiti političke pregovore o konstituiranju nove parlamentarne većine, a potom i konstituiranju 11. saziva Hrvatskog sabora i prionuti poslu. Izbori služe za to da dođemo na demokratski test pred hrvatski narod. Hrvatski narod je rekao što misli o kojoj političkoj opciji. Mi smo za razliku od 2020. godine, kad smo s 25 razlike pobijedili koaliciju koju je predvodio SDP, dakle Bernardić, gdje su oni osvojili 41, a mi 66. Ovaj put je rezultat 61-42, dakle Grbin i Stric, jedan mandat više od ovoga Bernardića. Tu je narod vrlo jasno rekao kome želi povjeriti upravljanje još jednom novom hrvatskom vladom. Koja je kombinacija, je li vam doma? Govoriti s njima, oni su dobili vrlo respektabilnih 14, odnosno minus 1, 13 mandata. I razgovaramo i s njima, razgovaramo i sa svim zastupnicima nacionalnih manjina s kojima imamo sjajnu suradnju zadnjih 8 godina. Razgovarali smo i sa svim predstavnicima liberalnih stranaka koje su dobile svoje izvorne mandate. Dakle, i sa IDS-om i sa listom Matija Posavca na sjeveru, sa gospodinom Zurovcem. Tako da smo obavili razgovore sa svima onima s kojima ima smisla razgovarati, s ovima koji a priori poslije izbora nastoji uvjeriti sebe najprije, što je malo tako patetično, onda i hrvatsku javnost, da bi gubitnici trebali sastavljati većinu, malo je izlišno uopće o tome i govoriti ili pomisliti na razgovore s njima. Dakle, vladu će sastaviti pobjednici, a ne gubitnici. A mislite da je moguće na istoj strani da budu Domovinski i SDSS? Pa mislim da je moguće da jedni i drugi surađuju s nama. Na koji način? Pa lijepo. SDSS iz parlamenta, tihi partner? To ćemo još vidjeti. Razgovori se vode. Već smo imali neke slične situacije, ne u ovom sazivu u Saboru, ali onom prethodnom, gdje smo imali neke partnere koji su podržavali vladu, nisu nužno međusobno bili u idealnim relacijama, ali sve je funkcioniralo. Znate, ako postoji volja i ako postoji konsenzus, pa i konvergiranje bitnih stajališta u smislu programskih načela i prioriteta vlade, onda se sve te stvari mogu dogovoriti, a mi imamo jako puno iskustva u vođenju pregovora oko formiranja parlamentarne većine. Kao što vidite, sve naše izjave su razumne, otvorene, uključive, stabilne, staložene, nema nikakvog egzaltiranog komentiranja niti od jednog člana ili članice HDZ-a, jer nastupamo kao zrela i odgovorna politička stranka i moram priznati da malo nekad i mi je žao ovih kolega iz opozicije koji umjesto da su čestitali, koprcaju se u toj nekoj deluziji da će sastaviti vladu, neće. I djece od nasilja u obitelji je važan instrument Vijeća Europe. Ti elementi koji su se odnosili na tu vrlo živu raspravu prije otprilike 7 godina o pitanju rodne ideologije, mi smo ih riješili sa vrlo jasnom interpretativnom izjavom Hrvatskog sabora. Prošlo je 7 godina u provedbi. Mi smo na temelju te konvencije promijenili brojne zakone koji su u našem nacionalnom zakonodavstvu s ciljem da se usklade sa konvencijom, pooštrili kazne, pa i ovaj zadnja izmjena kaznenog zakona koja je bila prije par mjeseci je dovela do toga da smo podigli primjerice kazne za silovanje, gdje smo uveli novo kazneno djelo teškog ubojstva žene zbog toga što je žena, dakle femicid. Jedna smo od 4 ili 5 država Europske unije koje to kazneno djelo ima. Napravili protokole za puno bolju koordinaciju svih resora kada dolazi do nasilja i to na temelju partnerstva i dijaloga sa organizacijama civilnog društva koje se bave zaštitom i potpori žrtvama. Dakle, sve te izmjene kaznenog zakona su u cijelom ovom mandatu, od njih je bilo više, donesene u partnerstvu zajedno sa onima koji imaju stručna znanja, veliki niz godina angažmana i iskustva u potpori žrtvama nasilja. I s te strane naše su pozicije sasvim jasne. U konačnici ja moram priznati da nisam u zadnjih nekoliko godina vidio gotovo nikoga da uopće problematizira tu temu. Prema tome, ona je što se nas tiče apsolvirana. Imamo još pitanja, ako nemam, hvala.